Svjestan sam da poljoprivrednici imaju velike štete zbog kašnjenja u plaćanju poticaja u poljoprivredi. Ja kao resorni ministar ne mogu na to direktno utjecati. Ja apeliram na ministra financija cijeli ovaj mandat da je za poljoprivredu vrlo važno da novce dobiju na vrijeme, jer ako ne dobiju novce na vrijeme, imaju nesagledive štete. Životinje ne mogu čekati hranu, one moraju svaki dan da jedu. Jesenske i proljetnje sjetve se ne mogu odgađati. Ako nemate gorivo i sav potreban materijal, nemoguće je obaviti te poslove. A kad novce dobijete naknadno, onda ti novci nemaju više onu vrijednost koju su imali